Είδα εγώ. Došao je i dan 28.4. Odlučio sam snimiti vlog, odnosno cijelokupan dan kako će izgledati. I ovoga, Karlo je kod mene sa curom već evo, drugi dan, treći dan zapravo. Morali smo provjeravati formu da bi u kategoriji do 73 kg. A ja idem u kupovinu. Dobio sam naputak od mentora Adonija da ću morati pojesti za prvi obrok neko meso koje sam totalno zaboravio kupiti, pa evo. Inače, zaboravio sam torbicu, pa evo. Sad čekam i ono da mi baci, mora se me probuditi. Ne, namirnice su riješene, bio sam na Trešnjačkom placu, čak nisam ni morao ići predaleko do Kauflanda ili na Konzum Črnomerec. Tako da evo, jaja. Vas dvojica opet isto obučeni. Treća, di nam je Karlo? Čestitam. Čestitam.
Silvija Zastanović, DVKO. Pobjeda! 49. Šesto mjesto u kategoriji Men's Physique visoka sa brojem 88, Damir Tiselac, BBK Gladiator Zagreb. Drugo mjesto. Broj 24, Davor Promosin. I prvo mjesto. Silvio Čestanović. Samo trenutak. Molim, ne, ostavite samo prva dva mjesta, neka se vrate. Prvi je Davor Tramošin. Sretno, evo, mi to možemo ispraviti, dogodilo se. Događamo se jedan put u 21. godinu, ali evo. Se pravo natjecanje završava. Trebao si pehare ponje da te slikam pored ovoj. Sve se već dobro. Najzdravije hrana kako usvijeti. Znaš zašto? Zato što šumsko voće nismo u kemijskom indeksu. Što pričaš ti, dragi? Ćao, ja sam vlogerica. Dobro došli na moj kanal. Ja bih htjela otvoriti kanal na YouTube. Znaš kako meni to ljudi reklo? Da trebamo otvoriti kanal i onda snimati onak svaki dan gdje sam retardirana osoba. To je ljudima zanimljivo. To je dobro. Sam retardirana. A? To je dobro. Pa, šta je dobro? Za štartnicu. Pa dobro, za štartnicu. Ako je to? Mislim da bi mi bila glavni idol, ona je na planu počela u štartnicu. E, ako te pljusim s ovim, ajde da se ne mislim. Počnem.